Naš je gost Romano Pičuljan, član uprave Pičuljan Marina. Riječ je o jednoj od najzanimljivijih malih hrvatskih brodograditeljskih tvrtki. 3 godine recesije su već iza nas. Vidi li se izlaz iz recesije za nautički sektor? Pa to što izgleda da je pokazao turistički sektor ne mora imati puno veze sa ukupnim nautičkim sektorom, pogotovo veze sa nautičkom proizvodnjom, sa brodogradnjom i tako dalje. Kriza je ove 3 godine i pogodila jako ovaj naš sektor i mislim da nadamo se da će ovaj sajam isto pokazati to da neće biti daljnjeg pada. A očekujemo nadamo se nekakvom rastu, ali ne možemo biti optimisti s obzirom na situaciju koja je i moramo još puno napraviti da bi ono što mi možemo napraviti da bi stvorili preduvjete za bolji razvoj nautičkog sektora općenito u uvjetima koje sada imamo. Zašto recesija tako dugo traje? Teško je objasniti zašto toliko dugo traje. Općenito vidimo da je recesija u svim segmentima i u svim strukama, u svim kategorijama i u cijeloj Europi pa i u svijetu. Imamo situacije da dolazi do problema u poznatim ili da tako kažem najpoznatijim svjetskim proizvodnjama brodova kao što je Ferretti grupa i dolazi do akvizicija, do preprodaje i do promjene vlasništva, a sve skupa ne zbog bajne situacije nego zbog problema i zbog načina rješavanja problema na taj način. Vaša tvrtka ima već dugu tradiciju i preživjela je i teže situacije nego što je ova recesija. Kakva je vaša strategija za izlazak iz krize? Da, prošlo je puno raznih kriza, hvala Bogu, ja se ne sjećam svih jer do 1936. ne znam sve što je bilo, nego tek od dosta kasnije, ali način izlaska iz krize je ono što smo i mi i kroz udrugu nautičkog sektora pokušali napraviti, da se skupimo sve snage iz svih područja nautičkog sektora, da ukažemo na probleme koje jesu i da pokušamo u suradnji i u dijalogu sa nadležnim resornim ministarstvima i sa Vladom Republike Hrvatske na najbolji mogući način posložiti stvari, da stvorimo preduvjete za razvoj i da se možemo ponovo vratiti u one dane kao što smo imali 2007. godine koje su sami po sebi bili zbog situacije kakva je bila uspješni i tako dalje, ali sada više to nije. Sad moramo još mi dati sve od sebe da napravimo pretpostavke da možemo rast, da pojednostavimo zakone, da napravimo riješimo stvari koje nam smetaju i da možemo ostvariti ponovni rast ovog sektora. Kad govorimo o kalafatima, oni zapravo često spominjemo tu riječ, a zapravo to i ne postoji nigdje pa niti kod nas, to je tradicija koja mora postojati i na kojoj moramo raditi, ali mi moramo razmišljati o nautičkoj industriji, o nautičkoj proizvodnji, o nečemu što imamo svuda u svijetu i mi se tu moramo uklopiti s obzirom na našu veličinu i naš obim da budemo ravnopravni sa susjedima i da imamo i ravnopravne uvjete sa susjedima što sada nemamo, recimo bez obzira na nekakve poreze koje je Italija uvela zadnjih mjeseci, mi još uvijek imamo najskuplja davanja na brodice u Europi. Tko kupuje vaše brodove i kakva je vaša pozicija na europskom i na hrvatskom tržištu? Naši kupci, znači tržište naših brodova je uvijek bilo negdje između 60 i 70% domaćih, a onda 30 do 40% izvoz. Imamo brodica praktički svuda u svijetu, imamo brodica u Japanu i u Europi, gotovo u svim zemljama, i u Španjolskoj, i u Sjevernoj Njemačkoj, i u Italiji i na Jadranu, ali dominantni smo i brend smo najveći kod kuće i tu postojimo od 1936. godine i osnova za razvoj i za izlazak na strano tržište je da si poznat i prepoznatljiv kod kuće. I to je ono što mi radimo, zato su nam i postoci takvi, ali zato onda kod kuće moramo imati uvjete da možemo to održavati i da možemo nastaviti raditi sa tom politikom. Kakva je vaša konkurencija, odnosno koje su to posebnosti hrvatske male brodogradnje?
Ono gdje smo se mi svrstali da imamo konkurenciju, to je da je naša filozofija i ono što mi radimo vrhunsku kvalitetu u svom segmentu brodova. Znači, naši brodovi su po kvalitetu u svojoj kategoriji, spadaju u sam vrh svjetske proizvodnje. Tu je onda teško na stranim tržištima sa imenom i sa zemljom odakle dolazimo probiti, ali to je ono što sam ponovio malo prije, to možemo jedino uz veliku snagu, uz poznato ime kod kuće, onda kroz godine i godine raditi i vani i to mi radimo. Mi smo već preko 10 godina na najvećim svjetskim sajmovima kao što je sajam nautike u Genovi i ta promocija je bitni segment našeg posla. Kakva je budućnost hrvatske male brodogradnje? Pa Hrvatska ima sigurno budućnost u maloj brodogradnji, u nautičkom sektoru, s obzirom na poziciju, s obzirom na tradiciju, s obzirom na sve što već imamo. Zapravo je šteta što nismo napravili puno više i mislim da se moramo svi zajedno potruditi da napravimo uvjete da razvoj ovog sektora napreduje.